Možeš mi oteti zalogaj hljeba, napiti se moje krvi. Možeš me mučiti, zatvoriti me u najgori zatvor, zakopati u crnu rupu, živeći u crnom paklu, ranama da me pokriješ, sve ću patnje izdržati, samo mi srce ne diraj, u njemu su moji najmiliji, moji najdražiji, sav moj svijet. Djeca, za njih te molim. Bože, ima li pravde? Zar ne treba sve po redu? Zašto majci čupati dušu? Otac muškarac da pusti suzu, da ostanemo sakaćeni. Ima li život smisla kada ti uzmu srce? Gubimo roditelje, rodbinu, prijatelje. Sve je to veliki bol, ali ima nešto što te ubije. Izgubiti dijete, nesreća i tuga. Živiš, a kao da ne živiš. Život nestaje, a ti ne primjećuješ. Vrijeme liječi rane, lažna je utjeha, čemu takva nada? A ipak moramo dalje, za one koji su ostali. Skupimo snage, dajmo im ljubavi naše, i oni su naša djeca. A u ranu zoru kad se rađa sunce, neka ih svjetlost obasja, da čuju šapat brata i sestre. Mi smo na plavom nebu, čuvajte nam babu i mamu, volimo vas zauvijek.